Što je refraktorni rak? Vatrostalni rak je rak koji ne reagira na tretmane. Pojedinci sa slučajevima refraktornog raka mogu dobiti pomoćnu skrb kako bi se osjećali ugodnije, ali njihove mogućnosti liječenja su iscrpljene, budući da su novi tretmani često u razvoju. Pacijenti s ovom dijagnozom mogu pronaći kliničko ispitivanje ili se prijaviti za suosjećajnu upotrebu lijekova kako bi isprobali drugu mogućnost liječenja koja inače ne bi bila dostupna. Skrb za takve pacijente nadzire onkolog, liječnik specijalist koji se bavi njegom raka. Kod nekih refraktornih karcinoma, rak se od samog početka opire liječenju. Mogu se iskušati različiti protokoli liječenja, ali rak je otpora na sve njih. Ovi karcinomi neće se smanjiti ili prekinuti kao odgovor na kemoterapiju i zračenje, niti se mogu operirati ili se vratiti nakon operacije. Dijagnoza refraktornog raka može se napraviti ispitivanje medicinskih slika kako bi se vidjelo da li se rak smanjuje ili mijenja oblik kao odgovor na tretmane. U drugim slučajevima, rak reagira na liječenje u početku, ali prestaje reagirati tijekom liječenja. Pacijenti s ovim oblikom refraktornog raka mogu se u početku poboljšati prije nego se rak vrati i tvrdoglavo se opire liječenju. U tih bolesnika, skenovi iz različitih stadija liječenja mogu se usporediti kako bi se vidjelo kako rak reagira i identificirati točku kada je rak prestao biti podložan liječenju. Ako pacijent ima rak koji ne reagira na liječenje i svi tradicionalni načini liječenja su provedeni, onkolog može preporučiti pacijentu za klinička ispitivanja. Klinička ispitivanja omogućuju pristup lijekovima koji se razvijaju i mogu pružiti priliku pacijentu. Određena ispitivanja aktivno traže pacijente s refraktornim rakom. Pacijenti također mogu potražiti bazu podataka kliničkih ispitivanja kako bi vidjeli jesu li u tijeku pokusi u koje se mogu uključiti. Liječenje je također omogućeno za liječenje simptoma. Rak može biti bolan i pacijent s refraktornim rakom dobiva lijekove protiv bolova kako bi povećao udobnost. Ostali lijekovi i tretmani mogu se baviti simptomima kao što su gubitak apetita, tjeskoba, mučnina, otežano disanje i zatajenje organa. Neki pacijenti radije primaju potporno liječenje kod kuće uz pomoć medicinske sestre za kućnu njegu, dok drugi mogu radije biti hospitalizirani ili smješteni u hospicijskom objektu. Kako se pojavljuju nove mogućnosti liječenja, pacijenti se mogu predstaviti s njima kako bi utvrdili jesu li zainteresirani za nove načine liječenja raka.